Slušate podcast Riječ tijelom postade s Don Damirom Stojićem. Hvaljeni su si Marija, dragi slušatelji, u još jednoj epizodi podcasta Riječ tijelom postade. Evo iskoristit ću ovu priliku da vam predstavim jedan novi mini projekt kroz Došašće kojeg vodimo na Don Damirovoj društvenim mrežama Facebook i Instagram stranici. Odlučili smo svaki dan vam kroz jednu minuticu maksimalno odgovoriti na neko pitanje o vjeri i iz praktičnog života kako živjeti svoju vjeru u svakodnevnom životu. I tu su ovako smo počeli smo s nekim prigodnim temama kroz došašće, ali ima tu i drugih. I baš smo jučer dotaknuli jednu temu vezanu za spolnost i teologiju tijela i bilo je pitanje smije li svećenik govoriti o spolnosti i o braku. Pa, Don Damire, Super. reci što bi odgovorio. Pozdravljam sve, ovo je naša 22. emisija, epizoda i evo, ne mogu vjerovati koliko vrijeme leti. A, da, evo, preporučujem da poslušate na, na, Facebook, taj story, Instagram i ponekad ako se sjetim stavim na Whatsapp isto. Ovaj, uvje, um, super je što je samo 55 sekundi i shvatio sam kako je teško nešto reći tako kratko i podsjetilo me na nešto što je prvi, uh, ne prvi, oprosti, američki predsjednik Abraham Lincoln koji je bio slavni predsjednik republikanac za vrijeme građanskog rata koji je ukinio robstvo i tako. Uglavnom, on je bio poznan za kratke, kratke govore i jednom je on malo premašio vrijeme. Ono, govorio je ono 15 minuta, a on je znao samo govoriti po 2-3 minute i nakon tog jednog govora od 15-20 minuta ispričao se i rekao je, oprostite, što sam tako dugo govorio, nisam se pripremio. Dakle, ja sad prvi put osjetim kako je teško nešto reći ukratko. Dakle, um, evo, zanimljivost ovih storij, ovog, ovog mini projekta, jest da samo traje 55 sekundi. Um, i zato mi je super što sad mogu malo uh, nadodati na jučerašnje pitanje koje je jako zanimljivo ja dobivam jako jako puno kritika od ljudi um, pa što ja imam progovoriti uopće o temi o spolnosti o braku i tako dalje ja svećnik imam um, zavjet čistoću odnosno celibac, uh, nisam u braku i tako pa šta ja imam o tome govorim nemam djecu i ljudi su dosta žustri čak zamjeraju i zato, zato sam smatrao potrebnim progovoriti o toj temi zašto svećenik ima pravo ne samo pravo nego treba o tome govoriti pa jučer sam naveo tri stvari ja bih naveo možda još nešto ok prvo, prvo čisto na domeni sloboda govora ja mislim da svatko ima pravo reći što god želi Naravno, ne poticat na mržnju ili nasilje, to, to prelazi granicu slobo, slobodu govora, nevjerojatno kako ljudi se čude kad neko progovori o nečemu. Znači, gledaj, neko, je, neko može govoriti o bilo čemu i tu dolazi do, do jednog um, argumenta koji koji neki ljudi znaju koristiti, a to se zove argument iz autoriteta. To znači, aha, ti nisi diplomirao sociologiju ili matematiku ili biologiju, nemaš pravo o tome pričati. Dakle, diploma ne daje nekome samo legemitet da govori. Dakle, postoji nešto što se zove zdrava pamet. I, um, ljudi, vi koji slušate, sklonite se takvih argumenta. Um, ja mislim da svatko ima pravo govoriti o bilo čemu, Um, ako će neko slušati. Na kraju krajeva ja kažem ljudima, ako ne želite mene slušati, nemojte me slušati, ono, ali ja ću o tome govoriti. Okay, to je prvi neki argument što nisam jučer spomenuo. Drugo, što nisam također jučer spomenuo, ja dolazim iz jedne obitelji ja nisam pao s neba, mi svećenici nismo pali s neba, um, mi smo nastali u jednoj obitelji, ja dolazim od jednog braka i obito Mate i Mare stojići okay, i imam braću i, i um, iskusio sam ja što je to, ja sam živio u jednoj obitelji, zasnova na jednom braku i barem iz to, toga aspekta mogu progovoriti iz nekog iskustva i ako smijem pohvaliti moje roditelje, oni su imali fenomenalan brak. I udarili su mi super temelje za život I ja sam im zahvalan do kraja mog života za to Dakle, to je najbolja škola Koju sam ja ikad prošao Roditelji moji nemaju neko veliko visoko obrazovanje Ali su uspjeli očuvati I Bogu fale ne samo očuvati, nego uživaju U jednom braku 52 godine već I, i nemaju neke diplome Tako dakle, da, evo Iz tog iskustva mogu progovoriti Međutim, tri stvari koje sam jučer spomenuo Sad ću ih ponoviti Dakle, prvo Am Isus Krist je otkupitelj cijelog čovjeka, a jedan veliki dio um, čovjeka je, je spolnost i Krist otkupljuje spolnost. Krist otkuplje cijelog čovjeka, a ja kao svećnik, primarno poslanje svakog svečnika je navještati Isusa Krista. Zato ja navještam Krista na tom području i, i Krist nam daje smjernice, on otkuplje cijelog čovjeka, muško i žensko. Dakle, to je prvi razlog zašto ja kao svećnik imam pravo o tome govoriti. Druga stvar, koliko znam, Um, glavna sastavnica braka, obitelj, pa i bi trebala biti ljubav, žrtva, um, dari, sebe darje i takve stvari. Ja o tome nešto znam. Uh, ja navještam Boga koji je ljubav, koji se definira kao ljubav. Um, ako svedemo seks samo na neki položaj, na neku tehniku, ok, onda možda ja nemam šta tu reći. To, to stoji. Međutim, mislim, mislim da je i seks puno više od toga. Da, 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 da napose ljubav i, i žrtva i tako dalje. I um, napomenjem, ja kad progovorim o ovim temama, ja govorim o temeljnim smjernicama i o temeljima braka, a, a to je svakako ljubav i tako dalje. I treća stvar, što sam jučer spomenuo ono na kraju storije ja sam ja to zadnjih par sekundi rekao ono ne treba neki liječnik prebolit neku bolest da, da on izliječi nekoga na nekom području evo recimo ne treba neko ima tumor liječnik da, da izliječi nekoga od tumora ili, ili ne znam što već tako da ti argumenti koji ljudi iznose da svećenik ili bilo tko nema pravo o tome pričati samo zato što nije u braku apsolutno ne stoje tako da mislim da je važno da mi vjernici ovo znamo zato što uh, ljudi nam, nas pokušavaju ušutkavati kao nemaš pravo o tome pričati to nije istina, to stvarno nije istina i um, zadnja stvar, ako, ako, evo sad sam se sjetio um, čak da apsolutno ništa o tome pričam, zanimljivo masa ljudi, masa parova mi dolaze iz tog razloga, ja se pitam zašto baš ne samo meni, nego zašto nama svećenici oni dolaze Um, ni da ja vučem ljude prema sebi Ma kakvi? Nego ljudi zovu, ljudi pitaju, ljudi traže um, Ja čak mislim, usudim se reći Da sam ja u nekom prednost. Mi svećnici u nekom prednost. zašto? Zato što um, gledamo stvari jako objektivne Ja, ja si mogu samisli da, da, da je netko u nekom braku Koji je razoren ili ne znam što već Mo, Ne kažem uvijek, ali može se dogoditi Da on gleda samo iz tog kuta Nego mi svećnici Istina, mi nismo u braku, ali mi navještamo jedan ideal o tom braku i mi nismo opterećeni nekim brakom koji imamo, koji možda bitno utjecat na naše savjete. Tako da mi, mi, mi navještamo živoga Isusa, mi navještamo Božu ljubav i ja mislim da, da su to najvažnije stvari za jedan brak i za spolnost. I zato zapravo mnogi, mnogi ljudi nama dolaze iz tog razloga Uh, upravo nama svećenicima da govorimo o toj temi. Evo, tak da, evo, samo vi dolazite, samo vi pitajte, mi smo tu za vas. Odlično. Uh, ajmo mi na naša pitanja. Super, može. Uh, Prvo pitanje postavlja slušateljica Marija i ona je u svom mailu navela nekoliko pitanja, pa ćemo ovom prilikom u ovoj epizodi odgovoriti na jedno od njih, a draga Marija na ostala ćemo pokušati odgovoriti u narednim emisijama, pa nas pratite i dalje. Njeno pitanje je što znači kumstvo? Primjećujem da dosta kumstava još iz dana dok smo mi bili djeca više nisu aktualna i s tim kumovima se ne čujemo i ne vidimo. Je li to grijeh? Kako se odnositi prema kumovima s kojima se čovjek udalji? Ok, um, ta služba, to je služba, dakle, to je crkvena služba. Biti kum na krštenju i na potvrdi je jedna služba. I samim tim što imamo kumove, što je to drevna crkvena tradicija, ukazuje na to da smo mi jedna zajednica, nitko nije otok i pripadamo jednoj zajednici i to ukazuje na brigu koji bi trebali imati jedni za druge. No, ali to je jako osjetljiva tema zato što sam župnik sada i ljudi ulaze u župni ured i traže te potvrde um, odnosno posvjedočenja da mogu kumovati i ponekad nažalost uvidi se da ti ljudi nemaju uvjete za to um, ja ću prvo općenito govoriti nešto o kumstvo, pa ću konkretno evo pokušati dati konkretan odgovor na pitanje koje je marija postavila Um, dakle, mi biramo kumove za, za krštenje i za potvrde. Napominjem, nije isti rang, um, ista služba biti kum na vjenčanju. Na vjenčanje netko je samo svjedok. Okay, kako ja volim reći, dovoljno je da je pri sebi. Okay? Um, ne mora biti katolik um, što se tiče kum na vjenčanje, zato kažemo svjedok. Uh, evo, dakle, moramo napraviti tu razliku. Me, međutim kumovi za krštenje i za potvrdu oni moraju biti istinski vjernici. Ako neko želi baš malo više o tome pročitati, mogu um, jest da je možda suho paran jezik, ali dokumenti su uvijek jasni, kanonsko pravo jako vrlo jasno o tome priča ako neko možda slučajno ima online ili se, um, u sebe to je kanon od kanona 872. Um, njihova zadaća zapravo je pomagati um, toj osobi ili roditeljima da, um, da, da da ta osoba predvodi kršćanski život u skladu sa sakramentom krštenja i da zapravo vrše kršćanski život, to je ta potpora dakle, oni su zato i svjedoci. Oni svjedoče svojim vlastitim životom šta znači biti kršćanin i na taj način pripomažu toj osobi kojim su oni kum ili roditeljima u kršćanskom odgoju te djece. Naglašavam kršćanskom odgoju. Mnogo puta dođu ljudi koji stvarno nemaju uvjete, sad ću malo o tome pričati koji su uvjeti, i kaže, ali on je naš dobar prijatelj i dobar je čovjek. Ok, super, ja ne sumnjam da je dobar čovjek, ali za kumstvo na krštenju potvrdu nije dovoljno samo biti dobar čovjek, on mora biti dobar čovjek i dobar kršćanin. Um, što znači da živi sakramentalni život, živi taj kršćanski moralni život. I neko stvarno može biti ljudski dobar čovjek, ali ne živit kršćanski moral ili ne slaviti gospodina. I zato nije dovoljno biti dobar čovjek. Uglavnom, um, to je služba. Zato to je služba. Okay. Ljudi, morate to čuti i shvatit. biti kum je služba. Ja kad imam pripreme, ja, ja se malo šali pitam te kumove, jeste vi sigurni da vi želite preuzeti ovu službu? Jer, jer to je životna zadaća da ti svjedočiš toj osobi i da potičeš tu osobu da živi svoju vjeru i donekle ćeš biti odgovoran ako ta osoba odluta od, od svoje vjere. Tako da nemojte tako olako prihvatiti kumstvo ali ako prihvatite, onda to morate živjeti. Okay. koji su neke uvjete, na primjer, da, da, neko je prikladan za tu službu? Prvo, mora biti izabran, mislim, ne može biti nametnut, ok, to se podrazumijeva. Drugo, mora imati barem 16 godina redovito, osim ako biskup ili župnik odredi iz nekog razloga da, da, da se to, da može biti mlađi, ali u pravilu mora imati 16 godina. Također, um, kum, Bez obzira je li on kum za krštenje, nekom je na krštenju ili potvrdi, mora biti, naravno, katolik, mora biti potvrđen, pričešćen i ono što je najvažnije, provodi život u skladu s vjerom. Okay? U skladu s vjerom. Um, što podrazumijeva da nije pod nekom crkvenom kaznom i tako. I ne može majka i otac biti kum u svom djetetu normalno, jel? E. Um, šta bi još tu rekao? Um, idealno bi bilo, recimo... Um, kad se krizma vaši biraš svog kuma, idealno da to bude ista osoba koji si imao za krštenje, ali ne mora. Samo, evo, crkva savjetuje da to bude ista, da bude tu, tu neki nastavak ili kontinuum. Kon, jo? U um, uglavnom, kum, kum treba biti onaj koji se zapravo trudi biti što bolji vjernik i koji će nastojati da krštenik, odnosno krizmanik, provodi kršćanski život. E, I naravno, to mora biti u suradnju vjernika i sa obiteljima i tako dalje. E, tako da, uloga kuma nije materijalno, što nažalost se svede kod nas, neko ono koji ćeš dar nekome dati i, i ne, ponekad posljedstvo neko bira nekoga, aha, on ima utjeca, ima para, ne znam što već I, i nažalost to se često svede na, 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 na nešto materijalno, nego je to duhovna priroda. Um, to je, ponavljam, služba. Evo, više sam puta spomenuo službu, ljudi to moraju shvatiti. To nije samo taj dan, ok? To nije samo taj dan, nego to je životno, životno. Um, I ne može to obaviti bilo tko. Um, dakle, to su postojani vjernici, odgovorni su za, da, da pomažu roditeljima i da imaju aktivnu ulogu u život osobi koj, kojima su oni kum. Um, da, da pomažu tim mladim ljudima da rastu u vjeri. Evo ga. Konkretno sada da se vratim natrag na na, na pitanje, um, dakle, evo, Marija je veće što znači biti kum i tako dalje, i što, ok, konkretno, što će se dogoditi ako je te neko pitao, bio si dobar s tim ljudima i više se razišli um, i tako dalje. Pa evo, <laughs> preuzeli ste jednu službu i trebali, trebali bi se koliko toliko angažirati... Um, možda je to nezgodno i teško i zato napominjem jako je važno dobro razmisliti prije nego što preuzmeš tu službu i odgovor što, pitanje koje marija pita što ako su se razišli ako više nemaju ulogu pa evo po ovome ovime, sve što sam sad rekao a sve sam rekao na temelju crkvenih dokumenata ono aktiviraj se učini nešto u najmanjoj ruci pomoli se za tu osobu, kontaktiraj tu osobu, dakle preozi, pre, preuzeo si ili preuzela si crkvenu službu, onda vrši je. Evo ja bih još dodala malo iz iskustva, iz župnog ureda. Kako je ovo što si rekao stvarno je kumstvo je jedno duhovno očinstvo i duhovno majčinstvo jer ne traži se vjera roditelja nije ključ da bi se dijete krstilo dijete se može krstiti ako su roditelji ateisti ali zato se traži vjera kuma koji će onda podučavati dijete i izgrađivati u vjeri meni je zanimljivo bilo kako jedna gospođa pitala da li mogu biti dvije kume djetetu na krštenju i onda smo baš malo pogledali crkvene dokumente i kaže se isključivo znači da bude kum ili kuma ili kum i kuma, znači i muško i žensko. I to je baš zanimljiva ta evo, analogija sa majčinstvom i očinstvom, znači ne mogu biti dvije kume, ne, jer dijete ni biološki nema dvije majke, to bi ispalo da crkva dobrava isto spolne brakove. E, ne, znači otac i majka, kako je u biološkom smislu, tako i u duhovnom smislu su kumovi i otac i majka. Je, to je super, ja, ja, ja sam to nedavno primijetio. No, čitaš te dokumente i ne primijetiš, ali, ali, istina, dokumenti izrično kažu, može biti dvije osobe, ali mora biti muško i žensko kao biološki mama i tada daju život tako u duhovnom životu i to, to mi je super i to, i to je zapravo logično tako i da... ja bih još rekla samo mariji pošto ovako za, za neka kumstva koja nisu u reći, zdravim odnosima i e, ne rastu i ne razvijaju se na zdrav način e, molitva je uvijek ono što se može činiti ja, ja osobno sam dva put bila kuma jednom na krizmi jednom na krštenju i e, što zbog udaljenosti s tim osobama fizičke što nekako život nas je odveo u drugim smjerovima nisam toliko kontaktu možda bi trebala biti više i možda bi ja to trebala poraditi na tome i stvarno nastojim nekako to pokušavam u svojoj savjesti razabrati na koji način i uh, ono što radim i što činim je da sam odlučila molit, jedan dan u tjednu uzeti baš evo moliti sve svoje molitve i misne naka ne ostalo prikazati za njih pa evo, vjerujem da će onda gospodin providiti i način i situaciju e, kako onda uspostaviti možda taj kontakt ponovno i na koji način im, evo, govoriti ponovno u vjeri i odgajati ih, uvoditi u to, ali evo dok ne znam još taj smjer e, evo, molim za njih. To ja nisam to, nikad bio kum, kad sam bio bogoslov um, bio sam u jednoj župi evo, u Splitu sam bio jedno vrijeme i, i jedan momak me pito um, da mu budem krizmani kum ja sam stvarno htio, međutim e, moj poglavar tada moj ravnatelj nije mi dao, um, ja sam bio ljut na njega, ali tek sad skužim kako je on ima pravo, jer kako bi ja sad to vršio, ja sam dobio premješta, idem dalje u životu, tako da ja sam sad zahvalan njemu što nije dopustio da bude kum, ja inače nikad nisam bio nekome kum um, i iskreno sad mi je to drago, jer kao svećenik koji puno putuje, koji, koji dobije premješta, ja, ja, ja iskreno ne bi mogao to izvršiti, možda je moguće izvršiti, ja načinu ovim životom koji sad imam putovanje, premeštaj ne bi mogao tako da ponavljam, to je služba i odgovorno je prihvatite i, i izvršite sljedeće pitanje postavlja Ivan Kaže, hvala nisu si Marija, pozdravljam Damiru i Luci, Volio bih dobiti objašnjenje i pogled na odlomak iz knjige Postanka vezane za Lota, gdje se nakon bijega iz Sodome, Lotove kćeri dogovaraju kako će opiti oca, te leći s njim da očuvaju lozu. To mi djeluje kao rodoskvrnuće, pa me zanima mišljenje vas i crkve općenito o tome. Hvala i Bog vas blagoslovijem. Ok, Stari zaviti, jako zanimljiva knjiga. Kad neko čita, ona može zamraći, uh, Um, radi se o jednom poznatom uh, Izvješću uh, post, To je drugi dio postanak 19 I dobro je Dobro je Ivan rekao Ivan se zove, jel tako? Ivan uh, uh, koji je poslao mail Dakle, nakon što Sodom i Gomora je Spaljeno sa zemlje, sa neba Zbog razvratnosti grijeka koji se tamo događao uh, Lot Lotova žena isto nastradala Ona je se okrenula natrag i pretvorila se u stup Po soli I Lot je pobjegao u gorama iznad tamo jedno mjesto, zove se Zoar. Zovar je bio pošteđen kao, kao malo mjestance, ali loti iz tog nekog straha je bježao u gorama tamo iznad Zo mjesta zovara sa dvije čerke. I tamo se dogodilo da te dvije čerke koji su misli da, da cijelo čovečanstvo je potamljeno, kad svi su na strada, su same ostale, i oni tu kažu kao ostaćemo bez potomstva, Idemo opit svog oca i leći s njim da, da dobijemo potomstvo. I tako je učinila jedna, pa druga. Ok, <laughs> dakle, užas. Okay. To je incest, to je rodoskvrnuće i to je zabranje. Morate znat, Biblija, um, Biblija inače uh, ne opisuje idealan svijet. I to je razlika između mit i bajke i Biblija. Kogod meni kaže da je Biblija uh, knjiga mitova ili, ili bajke, ja ili nikad nije čitao mitove ili nije nikad čitao Bibliju. Biblija opisuje stanje čovečanstva. Biblija ništa ne uljepšava, nego opisuje stanje čovečanstva i Biblije također glavne poruke svetog pisma je da je Bog stvorio čovjeka, um, Bog je poslao svog sin, Bog otac je poslao svog sina Isusa Krista da otkupi čovjeka, Bog ne napušta čovjeka, ali čovjek ima slobodu. I u toj borbi povijest i posebno od pada čovjeka preko Abrahama i, i nadalje do Mojsije, do Novog Zavjeta, vidimo konstantnu borbu čovjeka koji otpada od Boga i dolazi natrag, a kako Bog u svoje milosuđe ne napušta čovjeka i vrhunca toga će biti u dolaska Isusa Krista u, u pashalnom misteriju smrtu uskrsnuće Isusa Krista. No, vratimo se na ovoj temi. U ovom slučaju, Uh, Biblija opisuje činjenično stanje što su te dvije čerke napisali sa svojim ocem a to je incest odnosno rodosvrknuće i to je osuđeno dakle Biblija to opisuje na način da to nije dobro to je učinjeno u jednoj slobodi i nije dobro ali ima jedna dublja poruka a to jest znamo nekoliko redaka ranije koje je poglavlje ranije Lot je htio nešto odvratno napraviti a to jest predat upravo te dvije čerke nekim napadačima koji su mu došli da, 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 da uzmu njegove čerke. Dakle, da ne uđem dublje sad u priči. Hoću reći, može se ovo tumačiti kao posljedice grijeha. Dakle, ono što Lot je napravio, pokušao napraviti svojim čerkama, a to je predat nekim neznancima za odvratne stvari, kao da mu se vraća. Hoće reći da grijeh ima svoju posljedicu I šta je se dogodilo? Oni su oba dvije rodile i jedan se zvao Moab, a drugi Amon. I, i koji su potomci ovog rodog skrnuća. Životni neprijatelji izabranog naroda. I koja je poanta ove priče? Osim što se opisuje činjenično povijesna situacija, što je se dogodilo i da je incest grijeh i da nije odobren od Boga, ukazuje na to kad griješimo imat ćemo posljedice. I zanimljivo, upravo potomci, potomci ova dva sina koji su ove dvije čerke rodile, ću tlačiti izabrani narod, ono, kroz cijeli stari zavjet, Um, to vidimo, na primjer, za vrijeme izlaska u knjigu brojeva um, i ponovljenih zakon, koliko je izabrani narod, koliko su židovi imali problemu sa muapcima i sa am, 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 amonitima. Da, dakle, um, po dublje isčitavanje ovog teksta znači kad griješimo, ćemo posljedice. Ove dvije čerke su... a Prvo, Lot je sagriješio, trpi posljedice. Ove dvije čerke su sagriješile i kasnije će um, njihov narod trpiti posljedice grijeha, što je jako zanimljiva tema, zato što um, ukazuje nam naši grijesi, takozvani privatni grijesi, i te kako utječe na široj zajednici. Ovdje vidimo grijeh ove dvije čerke što su um, legli sa svojim ocem. a um, nije samo njihov grijeh, odnosno posljedice nisu samo one trpile, nego njihovi potomci kasnije i njihov narod je to trpio. Poanta cijele priče na kraju krajeva, izbjegavajmo grijeh i onda ćemo izbjeći posljedice grijeha. Sljedeće pitanje je od Katarine. Ona isto postavlja više pitanja. Ovom prigodom ćemo odgovoriti na jedno, a ostalo u buduće. E, koliko je primjereno prijateljstvo između svećenika i župljanke? Znam da su i svećenici ljudi i da je moguće da se pojavi emocionalna i duhovna povezanost, no kako crkva gleda na to? Gdje je granica? Znam čak nekoliko primjera o takvom prijateljstvu i povezanosti zbog kojeg je nastao gotovo skandal jer, jer ljudi uočavaju i selo priča, opravdano ili neopravdano, a svećenici su uvijek pod povećalom. Je, je. Čini mi se da smo, ovo je naša 22. emisija, epizoda, čini mi se da smo nešto slično imali, ne znam u kojoj epizodi, ali smo. uvijek ne. aktualno pitanje. Um, kad kad Katerina pita koje je crkveni nauk, o tome da crkva, nema izričiti nauk o, što se tiče odnos svećenika sa bilo kim ili sa svojim župljankama, nego crkva daje općenite smjernice, a to jest da živimo moralni kršćanski život i tako dalje. No, ovo je zanimljivo pitanje zato što um, imamo sjajno, sjajne primjere u povijest gdje upravo Um, nešto ovako i, i kako može uspjeti. Um, I to su sveci, evo recimo jedan od poznatijih sveti Ivan od Križa, sveta Terezija Avilska, uh, sveti Franjo Askiški, sveti, sveta Klara, moj naš Dom Bosko, sveti Ivan Bosko i sveta Marija Domenika Macarello. Um, I možda najpoznatiji primjer, jer imamo njihovi pisama, a to je sveti Franjo Salaški biskup, i sveta Ivana de Chantal Sad, Ovo je zanimljivo zato što Ivana de Chantal e, je bila časna sestra Kasnije Ali ona je bila udata žena Koja je imala ne znam koliko djece Muž je poginio u jednom nesretnom slučaju i ona je pala u teškoj, teškoj depresiji. Jedno sedam godina je bilo u teškoj depresiji dok nije naišla na mladog biskupa Franju Saleškog i postali su pravi duhovni prijatelji. Stvarno, ako neko uspije naići na njihova pisama što su dopisivali, to nevjerovatna intima i ljubav što izvire iz tih pisama, um, čovjek kad to čita može reći, huh, ono, ali oni su se ljubili baš u istini tako da odgovor na pitanje je moguće naravno da je moguće dapače mi svećenici imamo krv ispod naše koše mi smo ljudi od krvi i mesa i nama je potrebno prijateljstvo nama je potrebna intima i ljubav i te stvari naravno ono što, što je tu najvažnije to mora biti u istini u istini i to mora biti u, u ist, iskrenoj kršćanskoj ljubavi mislim da je ovdje jako važno naglasiti cilj cilj. Um, kad čitate uh, Svetog Franju Saluškog Ivana de Chantal, oni su htjeli postati sveti i to izvire iz njihovih pisama. Uh, Don Bosko i Marija Domenika Maceros čak su imali neki zajednički odgojnici ili su oba dvoje radili s mladima. Um, dakle, taj njihov zajednički cilj je njih povezo i imali su nešto iznad njih uh, prema čemu su oni gledali. Dakle, to nije samo bilo jedno sebično prijateljstvo gdje je bio neki užitak i ne znam što već ne, nego njih je vezao duboka povezanost u Bogu u istini neki cilj i iz toga je rađlo jedno duboko intimno prijateljstvo i, i, i to je to je, mislim to je idealno naravno mi smo slabi od krvi i mesa i emocije se tu pove, um, ubace i ne znam što šta ja bi samo napomenuo možda Katerini da malo pripazi zašto Znajući mušku narav Muškarci su malo općenito Ne uvijek, ali možda to neki stereotip Ali muškarci su malo zatvoreni I tako dalje Dakle, morate biti jako iskreni Jednim prema drugima, transparentni i, I morate znati, što želite um, Tu može biti stvarno neka sebičnost Emocionalno manipuliranje Ne znam, sa jedne ili s druge strane um, Iskreno, to mora biti Evo, upoštivajući različite staleže pogotovo ako je djevo odnosno žena udata majka um, uzet u obzir i njezinog muža na primjer e, treba uzeti u obzir možda to njemu smeta i bogu hvala onda treba i to uzeti u obzir um, nego prijateljstvo može biti, može bit vrlo blisko prijateljstvo um, gdje izmjenjuje svoje emocije ali zaista mora to biti u, u nekoj klimi atmosferi gdje se poštuje stalež jedno i drugo istinsko prijateljstvo u ljubavi u istini evo ga teško je možda i možda zvuči kao ideal, ali upravo nam sveci pokazuju da je to moguće. Još jedan primjer sam se sjetio je naš ni više ni manje sveti Ivan Pavao II koji je imao jedno duboko, duboko prijateljstvo sa, sa jednom poljakinjom, filozofkinjom, A, kako se zove, Ana, Ana se zvala, to joj, ta poljska imena uvijek me zbunju na prezimena. Ana, Teresa. Tako nešto, mm. da, prezime se ne sjećan, ali ona je lajkinja, i zanimljivo što su ta pisma um, objavljena tek nakon njegove smrti. Ja se sjećam um, jedan dio javnog života mediju, su se, oni su rekli ajme meni šta je ovo jer jako intimna pisma ja sam tad čak na Facebook nešto komentirao kako ljudi se čude kako muško i žensko mogu stvarno biti prijatelji, intimni, a da isključuje onaj tjelesni dio seksa i tako dalje. Ali evo, mislim da svet Ivan Pavao II i ta njegova prijateljica nam pokazuje pravi uzor kako to je moguće, kako je to lijepo i kako je to dobro, um, ako je utemeljeno na istinu ljubavi Boga. Evo, sve potvrđujem. I kao župljanka kao prijateljica svećenika koji sjedi na suprot mene e, moguće, moguće je ovo što je don Damir rekao, bitno je biti u istini i uvijek u odnosu s Bogom, iz čega onda i proizlazi e, zdravo prijateljstvo e, također podsjetnik, e, spomenuli smo da smo ranije odgovarali na to u prethodnoj epizodi, e, to je bila 11. epizoda pa možete poslušati odgovor u toj epizodi zadnje pitanje naše za danas um, e, to su dva pitanja, pa ću ja pročitati oba. Tiču se Anđela i vrlo su slični. E, pročitat ću ih oba i onda će Don Damir odgovoriti. E, mene zanima što su zapravo Anđeli. Spomenuli ste kako oni nemaju tijela, kako smo, kako smo onda mi došli do te ideje da priliče ljudima. U starom zavjetu se nekoliko puta spominju. Prevode se kao glasnici, a u knjizi Postanka se spominje naziv Kerubini. Također postoji jedna knjiga iz petog stoljeća u kojoj se anđeli svrstavaju u hijerarhije. Pa me zanima što danas od svega toga još stoji, jer obzirom na način na koji su opisani, više zvuče kao mitska bića nego Božji poslanici. Mislim da su znatno zanemareni i pitam se što crkva tvrdi o njima. Leonarda. A sljedeće pitanje postavlja Tomislav. Zanima me možemo li mi prema nauku katoličke crkve ili vašem osobnom mišljenju kada molimo za voljene osobe zatražiti od našeg anđela čuvara da pomogne toj osobi budući da se ona nalazi u teškom razdoblju te joj je potrebna dodatna pomoć. Zapravo da pošaljemo svog anđela kao dodatnu potporu dok osoba ne prođe teško razdoblje. Usput bih vam zahvalio za sve epizode podcasta Velika ste podrška i potpora mladima. Boži blagoslov. Hvala za riječi pohvale. Um, ovo ovaj je super tema, ja volim anđele ja volim govoriti o anđelima, imam čak jedan vjeronauk o tome, um, o pad, zapravo to je bila tema pad anđela, pa ako na YouTube kanal Nova Eva možete poslušat poslušati. Um, ok, ovo je super prilika da, da općenito progovorimo o anđelima i oni postoje, oni postoje, oni su duhovni, oni nemaju tijelo, oni su netjelesna bića i Um, nalazimo se svugdje u Svetom pismu od početka skroz do kraja, dakle od prve, od knjige postanka skroz do knjige otkrivenja. Dakle, to je vjerska istina. Anđeli postoje. Um, I to svjedoči pismo i naša crkvena tradicija. Jel? Možda je Sveti Augustin um, najljepše dao definicije tko su anđeli. Stavit ću dolje u fusnotima ovaj, navode iz katekizma gdje to možete pročitati. Uglavnom to je tamo oko 328-329. Um, dakle, sama riječ anđeo um, ta sama riječ zapravo označuje tko su oni njihovu službu um, a njihova za razliku od njihove naravi dakle što se tiče njihove naravi oni su, oni su čisti duh čisti duh nemaju tijelo a što se tiče službe um, sama riječ anđeo uh, poslanje to, to znači ono što oni čine, i dobro je um, ko postavlja to, Leonarda, čini mi se postavlja to prvo pitanje, odnosno Tomislav. Dakle, oni su glasnici Božji. Oni su potpuno, apsolutno u službi Božjoj. Oni su poslušni Bogu i čine ono što Bog od njih traže. Um, također, um, oni neprestano gledaju lice, Božje lice zapravo. I to Isus nam govori u Mateju 18. Um, i, ali Uglavnom, oni su izvršitelji njegov, božih naredaba i poslušni njegovoj riječi, kako psalam 103 kaže. Um, oni imaju razum i volju i oni su osobe, dakle, to su osobe i oni su besmrtne stvorenja, oni su besmrtni. Oni su jedno od najsavršenijih stvorenja, dakle, kad gledamo neko, neku hirarhiju stvorenja, oni su odmah ispod Boga. I zanimljivo, kad kada... Uh, u knjigu Postanka uh, stvaranje kaže u početku prvi dan ono, Bog stvori svjetlo. Ona zanima treći četvrti dan Bog stvara sunce i mjesec. Onda se čovjek pita koje je to svjetlo, koje je razlika iz to svjetlo. Uh, Sveti Toma to jako jasno kaže, u biti kad u početku prvi dan kaže, i stvori Bog svjetlo, to su biti anđeli. Okay? To, su, to nije isto svjetlo kao što sunčeva svjetlo. To će tek doći treći četvrti, treći dan. Jel? Um, dakle, oni su jedno od prvih Božih stvorenja. Um, Dakle, oni nadilaze sva, sva vidljivo stvorenje i, jer su najbliži zapravo Bogu. Ono što je još važno ovdje napomenuti po svjedočanstvu pisma, od trenutka začeće imamo anđela čuvara koji nas čuva sam Isus će reći ovo, Mateo 18, ja bi to pročito. Dakle, Isus kaže, pazite da ne prezirete nijednog od ovih najmanji, jer kažem vam, anđeli njihovi na nebu uvijek gledaju lice oca mojega koji je na nebesima. To je prekrasna slika. Znači, oni su zagovornici i oni su naši anđeli čuvari koji ne mogu nas prisiliti da činimo dobro ili spriječiti jer imamo slobodu, nego nam pomažu po zagovoru i tako dalje. Dakle, imamo mi imamo svog anđela čuvara koji, koji, nas štiti, čuva i koji zagovara za nas. Sada, um, spomenuo bi još nešto o tim korovima. Po našoj crkvenoj tradiciji um, postoji takozvani devet korova anđela i dobro je, to mi sam spomenuo, do, je, do, to dolazi iz jedne knjige um, iz petog, šestog stoljeća, Pseudo Dionizije Aeropagat, Aeropagita, Um, i ona će Toma Akvinski preuzet u tome. Uglavnom, na temelju svetog pisma, kad uzmemo cijelo sveto pismo, um, mi možemo razaznati da ima ti korva serafini, kerubini, neću sad ući u tome svemu, um, serafini, kerubini, prijestolja, gospodstva, vlasti, moći, um, arkanđeli, anđeli i tako dalje, ti devet korva na svjedočanstvo pisma i tradicije, što zapravo ukazuje da postoji hijerarhija u ovom svijetu. Kako? i na nebu tako i na zemlji um. Još nešto, znamo imena samo tri anđela. Mihajl, Rafael, Gabriel. I zato crkva preporučuje da, da, ne daš ime svom anđelu čuvaru, jer ti, mi ne znamo to. Postoji neka apokrifna dijela da se spominje neka, šta ja za neka druga imena. Ne, mi se samo držimo pismo ovdje, to znači znamo imena samo za tri naša anđela. Ja bi ovdje upozorio ljude da primijetio sam zadnje vrijeme što u umjetnosti, što u literaturi i filmove. Anđeli su jako popularni, ali, meni se čini da u toj suvremenoj nekoj kulturi našoj, da ide se kao anđeli mimo Boga. To je, to, je, to je za nas katolike nesvatljivo, dakle nemoguće. Dakle, anđeli su potpuno u, u službi Božjoj. Okay? Um, I budite jako oprezni kad zazivate te, te anđele sa poimenima. ko zna koji anđela zove. Mi samo znamo za Mihale, Rafale, Gabriela. Um, i moramo tu biti jako oprezni, ok? Jer duhovni svijet, jer znamo da onaj um, iz tamnog svijeta, odnosno pali anđeli, se mogu prerušiti u, u anđeli svijeta. Moramo tu jak, jako biti oprezni. Na kraju, evo, pitanje koje je postavila uh, Leonarda, a to jest... Um, zapravo, ne, Tomislav je to postavio, tu smo dva pitanje. Možemo li mi zamoliti našega anđela čuvara da pripomogne drugo? Pa gle, u biti možemo. Zašto? I oni su poput naših sveci, oni su zagovornici. Oni stoje kod Boga. Okay. I mi katolici vjerujemo u zagovor svetaca. To bi bilo super jedno posebno pitanje za ovu emisiju oko zagovor svetaca, jer to je utemeljeno na sveto pismo, ali uglavnom u biti može, da kako ne. Oni gledaju lice Božije, oni nadilaze i prostor i vrijeme i mi u biti se možemo njima moliti i za drugoga. Jedan je e, svećenik, to mi je više simpatično, ne znam koliko uporište to ima u crkvu nauku, ali ne vidim ništa protiv toga, a to jest, on je meni jednom savjetu u ispovjedonicu, kaže, Damire, kad imaš pro mu s nekim. Zamoli svog anđela čuvara, da on zamoli anđelu čuvarog onog tvog neprijatelja, ne znam što već, da malo pripazi šta radi. E, to mi je nek bilo dosta simpatično, ali kad razmišljam, ja mislim da to čak ima smisla. Ukoliko oni zagovaraju za nas, ukoliko oni stoje kod Boga, ja mislim da možemo na takav, i na takav način moliti. I možemo li još ukratko dati samo i Leonardi odgovor, Aha. jer ona pita e, ako su anđeli čisti duh, kako to da ih prikazujemo u tijelu, odnosno kako smo došli do te ideje da priliče ljudima. Mogu li se anđeli utjeloviti? Tiju? A, da, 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 kako ne? Je, je, mogu, mogu. Vi su su pitanje, pa čovjek malo preskoči. Um, anđeli se također mogu prerušiti uz Božje dopuštenje u bilo što. Imamo poznati primjer sveti Ivana Boska, koji, um, koji je bio veliki mističar i um, to je, Don Bosco je dijelo u vrijeme gdje je bio veliki, veliki antiklerikalizam i ljudi su ga htjeli ubiti, nekoliko atentata na njegov život i, i uvijek bi se pojavio, pojavio jedan pas ovaj, Don Bosco ga je nazvao Grigio, je bio sivko vuk, op, ono opasan i Don kaže da kad god je bila neka opasnost, kad bi hodo ulicama Torina nekoga napada, taj griđo, ajmo ga zvati na hrvatskom sivac, bi jednostavno se pojavio iz, iz čistog mira, iz vedra neba. Samo se pojavi i skoči na napadača i nema šanse. Jednu večer Dombosko je trebao ići kod jednog bolesnika, ali uspostavilo se kazne da je sve bilo lažno. Htjeli su izvući Dombosko kasno uvečer da ga ubiju. I taj pas Griđo, je stao na prag njegovih vrata i tako je lajo, tako je ono, skoro je napao Domboska. Nije mu pustio da izađe van. Ondan, Dombosko je pokušao ići van kao svećenik da pomogne čovjeku podijeliti bolesko pomozanje, iako je sve bilo lažno, Dombosko nije znao i njegova majka Margareta je rekla, sine, aj poslušaj ga, je vidiš da ti ne da. Kasnije se uspostavilo da se zaista se spremlja atentat, ništa od tog bolesnika i kažu na sprovod, kad je Dombosko umro, um, za vrijeme povorke procesije, da je taj griđo um, iz daleka samo hodo i kad su položili Dombosko u zemlju da je jednostavno nestao dakle to je svjedočanstvo više ljudi možemo zasigurno reći da taj pas zaista bio njegov anđel čuvar ima više primjera u povijest naše crkve tako da anđeli mogu uzeti tjelesnu formu uz Božje dopuštenje i još bi napomenuo naš, naša umjetnost, ikonografija prikazuje anđela s krilima pa je poznato pismo je li anđeli stvarno imaju krila? pa daj ne Um, u doslovcem smislu nemaju ali tajvanski znak u umjetnost krila predstavljaju nešto to znači brzina, oni lete i u tom smislu ukoliko su anđeli u službi Božoj, da u nekom analognom smislu imaju krila um, i zanimljivo je što, što naše umjetnost tako prikazuje što, što je istinito ali ne u doslovnom smislu nego u nekom teološkom smislu da oni lete dok čine uh, Božju volju i Božje poslanje i Biblija nam to govori Tobija i Tobin, Tobin pratitelj Rafael. Da, anđel. Rafael. Rafael je bio Tako. utjelovljeni Anđel mm -hmm, u, u, liku osobe, čovjeka. Naravno imamo Gabriela koji, koji navješćuje rođenje Isusa Krista i Gabriel se pojavio Danielu šest stoljeća prije Krista da najavi rođenje budućeg Mesija i Gabriel se pojavi za Hari i Mari Dakle, Gabriel taj koji nosi radosnu vijest, Mihal je onaj koji se bori Um, a a, a Rafaelu onaj koji liječi. Dakle, svi imaju svoju službu, imaju svoju službu. Evo mislim da nam i zvona koja nadam se da čujete, najavljuju završetak današnje emisije i epizode. Slušajte nas i dalje. Preporučamo se u vaše i molitvene, i financijske i materijalne nakane i slušamo se pred božić još jednom, sljedeći tjedan i onda mala božićna pauza. Evo Bog vas blagoslovio i do slušanja. Bog vas čuva.